Dobar dan, poštovani gledatelji. Jedna od najljepših povijesnih građevina u našoj zemlji, simbol grada Našica, te neizostavni turistički mamac istočne Hrvatske, veliki dvorac Pejačević, s posljednjim je danom prošle godine konačno dočekao kraj velikog projekta obnove. Počelo je i ponovno useljenje najvažnijeg stanara Zavičajnog muzeja Našice, a uskoro bi trebalo uslijediti i svečano otvorenje obnovljenog dvorca, kojim je vraćen sjaj iz najslavnijih vremena. Dvorac ovako obnovljen u vrijednosti, znači kompletna investicija u vrijednosti od 13 milijuna eura, predstavlja grad Našice, njegov brand i predstavlja u biti potpunu promjenu vizure samog grada u posljednjih par godina. Što se tiče samog dvorca, ambicije naše su jako velike. Znači, mi smo prije dvije godine paralelno uz rekonstrukciju dvorca počeli pričati jednu novu turističku priču, promidžbu grada Našica. Upravo u tom smislu, iako grad Našice ima više promidžbenih obilježja, više brendova, ali ovaj onaj kulturni koji nam je od izuzetne važnosti, koje direktno vežemo sa našom najpoznatijom Našičankom, to je Dora Pejačević. Dobra riba ne lovi se samo na moru, već i u rijekama, no zato je potrebno imati odgovarajuću opremu i sredstva. Svjesni su toga u gradu Vukovaru, koji je krajem prosinca objavio javni poziv za dodjelu bespovratnih potpora za područje ribarstva i akvakulture. Prvi je to put da se na ovaj način izravno financira ta djelatnost koja u gradu na Dunavu ima dugu tradiciju, te koja bi zahvaljujući ovoj mjeri uskoro mogla ponovno oživjeti. Kupili smo mreža, kupili smo vaga, sve što je potpora od grada. Ovo nam je ugodno iznenađenje i ovim putem zahvaljivamo gospodinu gradonačelniku i svima koji su nam uskočili, jer gdje god smo se javili, ribari slatkovodni nemaju prava ni na šta. I ovo kad je došlo, to je bilo šok za nas sve. Povijest je takva kakva je, sadašnjost je ponovno izazovna, ali i svjetla, i optimističan sam po tom pitanju, jer kao što ste čuli, obitelj Budimir, oni su jedni od desetak alasa koje imamo na području grada Vukovara, koji se bave jednim tradicijskim zanatom, obrtom, koji predstavlja sam onu srž vukovarskog načina života. Ovaj put, budući je bio vrlo kratak rok, su nam dvije obitelji prošle na tom natječaju, ali drago mi je da su doista prošli sa iznosima koji su doista kvalitetni, dobri, koji omogućavaju značajan iskorak u poslovanju. Vukovar Film Festival prošle godine imao gotovo 5 puta više posjetitelja nego inače. Prvi put imali su filmove iz svih podunavskih zemalja, a za ovogodišnje 18. izdanje, koje će se održati od 28. kolovoza do 1. rujna, organizatori se žele još više približiti publici i umjetnicima. Osim mobilne aplikacije i većeg ulaganja u digitalni marketing, želja je povezati slavonske umjetnike i druge filmske djelatnike. Mislimo da stvarno moramo udružiti snage i na tom kulturnom polju i svih entuzijasta koji žive u Slavoniji, tako da ćemo mi tijekom proljeća i pred samo ljeto imati predstavljanje i gostovanje u Slavonskom Brodu, Đakovu, Županji, Vinkovcima, Osijeku, Virovitici. Radimo na tom jednom slavonskom duhu, tako radimo i na međunarodnom povezivanju, gdje smo evo prošle godine uspjeli imati filmove iz svih 10 zemalja, znači Hrvatska plus 9 podunavskih zemalja, i dogovaramo partnerstva sa festivalima poput mađarskog ATAF-a, što smo već dogovorili. Sport. Košarkaški klub Đakovo iza sebe ima uspješnu sezonu igranja u A2 ligi Istok, gdje su uvjerljivo vodeća ekipa i kandidati za plasman u viši rang, odnosno prvu hrvatsku ligu. Bio bi to veliki uspjeh za njih, a to prvo mjesto Đakovčani trebaju potvrditi u proljetnom dijelu natjecanja. Glupo reći da nismo očekivali, svaki put kad igramo idemo na pobjedu, znači mogu reći da smo super zadovoljni s učinkom. Ljudi koji su dolazili, kad su me zvali u klub, njihova ambicija je bila da budemo ove godine prvi u A2 ligi Istok i da probamo kroz kvalifikacije izboriti ulazak u prvu
ligu Hrvatske košarke, tako da ne mogu reći, ono, naravno smo zadovoljni, igramo dobro, ekipa je odlična, dobro posložena i mislim da sad samo idemo prema dalje. Stigli smo do prognoze vremena. Sutra će u Slavoniji i Baranji u noći i ujutro biti pretežno oblačno, mjestimično, slabe oborine na granici kiše i snijega koje se ponegdje mogu smrzavati na tlu. Poslije podne će biti suho i djelomično sunčano. Vjetar će biti slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni. Biće toplije. Jutarnja temperatura od -2 do 2, a najviša dnevna od 5 do 8 celzijevih stupnjeva. U srijedu će biti oblačnih i djelomično sunčanih razdoblja. Puhat će slab do umjeren jugozapadni i južni vjetar. Temperatura ujutro od -3 do 1, danju između 6 i 9 celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti, hvala na pozornosti i doviđenja.